Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. U današnjoj emisiji nakon vijesti sa Hrvatskih sveučilišta razgovaramo sa jednim od naših najcitiranijih znanstvenika tijekom cijele svoje karijere. Akademija za umjetnost i kulturu Sveučilišta u Osijeku i Talijanski institut za kulturu organizirali su u Osijeku koncert koji se rijetko viđa i čuje. Na Sveučilištu u Mostaru obilježena 10. obljetnica rada Ureda za studente s invaliditetom. Na svečanoj sjednici Senata povodom Dana Sveučilišta u Zagrebu dodijeljene su i nagrade Andrija Štampar iz područja biomedicine. Prije 2 godine Sveučilište u Zagrebu pokrenulo informativno-znanstveni portal pod nazivom Universitas. Na Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu održana završna konferencija projekta Farmiinova. Fakultet organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu obilježio 60 godina svoga postojanja i rada. Gost intervjua tjedna, jedan je od naših najuspješnijih znanstvenika tijekom cijele svoje karijere, akademik Željko Reiner. Pijanist Roberto Prosedo održao je koncert u Osijeku na vrlo rijetkom instrumentu, pedal piano. Koncert je održan u organizaciji Talijanskog instituta za kulturu i Akademije za kulturu i umjetnost Sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku. Osječka publika imala je priliku uživati u koncertu koji se ne viđa često, a još rijeđe čuje. Pedal piano instrument je koji datira još iz 18. stoljeća i obožavan je od strane glazbenih velikana. A po prvi put umijeće sviranja 2 klavira istovremeno u gradu na Dravi pokazuje talijanski pijanist Roberto Proseda, koji je ponovno otkrio taj instrument i obnovio čitav klavirski repertoar za njega. Mozart, Schumann i mnogi francuski skladatelji poput Alkana pisali su glazbu za ovaj instrument, a i sami su ga svirali. U Hrvatskoj predstavljam njegovu modernu verziju. Radi se o instrumentu koji sliči 2 klavirima koji su spojeni u jedan, izradio ga je Pinky, te se stoga zove Pinky Pedal Piano System. Za ovaj poseban glazbeni doživljaj zaslužni su Talijanski institut za kulturu u suradnji s Akademijom za umjetnost i kulturu u Osijeku i Osječkim kulturnim centrom. Primijetio sam veliko zanimanje hrvatskih građana za talijansku kulturu, za glazbu, film, kazalište, operu, te umjetnost općenito. Trudimo se s Talijanskim institutom za kulturu, koji je izuzetno aktivan, ponuditi što više događaja koji se organiziraju i u drugim dijelovima Hrvatske, posebno na istarskom području, u Zagrebu, Rijeci, u Dalmaciji, a često i u Slavoniji. Ovo je 4. kulturni događaj koji organiziramo u Osijeku. Održana su 3 koncerta i 1 izložba. Vremena su teška, no obje nacije će se složiti da se bez kulture ne može živjeti. Kultura je temelj, čak i tijekom lockdowna zbog korone tražili smo načine kako plasirati kulturne sadržaje često u suradnji hrvatskih i talijanskih umjetnika, glazbenika. A suradnja, umjetnost i obrazovanje u fokusu su Osječke akademije, kao i nabavka dugo priželjkivanog koncertnog klavira. Zadnji koncertni klavir u gradu Osijeku je bio nabavljen 1917. Dakle, nakon 100 godina mi sada radimo jednu kampanju za nabavu koncertnog klavira. Vjerujem u ovo vrijeme za godinu dana da ćemo na crvenom klaviru u Bijeloj dvorani zasvirati. U čemu će zasigurno uživati i umjetnici i publika. Podom proslave 45. obljetnice Sveučilišta u Mostaru, svečano je obilježena i 10-godišnjica rada Ureda za studente s invaliditetom. Osobe s invaliditetom predstavljaju skupinu koja je manje zastupljena u sustavu visokog obrazovanja. Uprava Sveučilišta u Mostaru naglašava važnost inkluzivnog pristupa. I ovo će biti najljepši dan u okviru Dana Sveučilišta, a danas započinjemo proslavu obilježavanje 45 godina Sveučilišta u Mostaru, upravo s ovim susretom, upravo s ovom emocijom i upravo s ovim vrijednostima. Vi ste naš ponos, vi ste naša snaga i mora tako biti i ne u definiciji, nego mora biti tako i u praksi.
Voditelj Ureda za studente s invaliditetom Marijan Tustonja ističe da ured ima posebno mjesto na sveučilištu u Mostaru, a uprava sveučilišta velika je potpora u radu i razvoju ureda. To kazati, osim da je Ured za studente s invaliditetom posredničko tijelo u osiguranju jednakih mogućnosti za sve studente s invaliditetom koji djeluju i studiraju na sveučilištu u Mostaru. Njih je danas 29 na samom sveučilištu, ali još uvijek radimo na mapiranju studenata u novoj akademskoj godini. Svi studenti s invaliditetom na bilo koji način, ako imaju bilo kakav problem ili potrebu, mogu se obratiti Uredu za studente s invaliditetom te osigurati jednake mogućnosti za studiranje na sveučilištu u Mostaru. Nakon uvodnih obraćanja uslijedila je dodjela nagrada i priznanja zaslužnim pojedincima i institucijama za suradnju i izniman doprinos razvoju ureda, a u ime nagrađenih obratila se studentica studija edukacijske rehabilitacije Martina Litanj. Mi možemo skoro sve što i mi kao i vi bi htjeli i raditi i živjeti od svog rada, tako da kolege na nama je možda čak i veća odgovornost nego samim službenim licima, zato što u javnosti se dosta često govori o našim pravima. A niko nikada ne spominje neke obaveze koje idu uz ta prava. Pa budimo mi ta lica koja će reći koje su naše obaveze, da mi to pravo dobijemo. I to je neka poruka o kojoj bi ja htjela da vi razmišljate i nakon današnjeg dana. U okviru svečanosti prikazan je kratki film o iskustvima studiranja studenata s invaliditetom na sveučilištu u Mostaru. Oslanjajući se na međunarodne dokumente i važeću zakonsku regulativu u Bosni i Hercegovini, kojima se osiguravaju osnovna ljudska prava, a među njima i pravo na obrazovanje, sveučilište u Mostaru želi osigurati uvjete za jednak pristup, aktivno sudjelovanje u visokom obrazovanju za sve svoje studente. Sveučilište u Zagrebu dodjeljuje godišnju nagradu Andrija Štampar znanstvenicima iz područja biomedicine, odnosno znanstvenicima sa medicinskog, veterinarskog, stomatološkog i farmaceutsko-biokemijskog fakulteta. Dan Sveučilišta u Zagrebu svake godine obilježava se svečanom sjednicom Senata na kojoj se istaknutim članovima dodjeljuju nagrade i priznanja. Jedna od tih nagrada je i ona pod nazivom Nagrada Andrija Štampar Sveučilišta u Zagrebu, a dodjeljuje se pojedincima u Hrvatskoj i inozemstvu za ostvarene znanstvene rezultate, promicanje znanstvene discipline i struke, te prijenos znanja i odgoj mladih stručnjaka u području biomedicinskih znanosti. Izuzetno mi je drago da nagrada nosi naziv Andrija Štampar. Riječ je o sveučilišnom profesoru Štamparu koji je bio i dekan medicinskog fakulteta, koji je donio mnoge reforme u medicini. On je bio specijalist higijene i socijalne medicine, a njegova definicija zdravlja, da je zdravlje stanje potpunog fizičkog, psihičkog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsutnost bolesti, i danas se poštuje. Svaka nagrada je zapravo pečat uloženog rada unutar svakog pojedinca koji takvu nagradu dobiva. Ova mi je izrazito važna jer se radi o liječniku, doktoru medicine i prvom predsjedniku Svjetske zdravstvene organizacije čije ime zapravo ostalo zapisalo trag u cijelom svijetu. Stoga ova nagrada koja nosi ime velikoga znanstvenika, liječnika i reformatora zdravstva Andrije Štampara dokaz je da Sveučilište u Zagrebu prepoznaje znanstvenike koji značajno doprinose znanstvenoj misli s područja biomedicine koja odjekuje u zemlji i inozemstvu. Što se tiče mog znanstvenog rada, on je usmjeren na istraživanje morfološko-anatomskih svojstava, kemijskog sastava i bioloških učinaka različitih biljnih vrsta koje se primjenjuju u pučkoj medicini s ciljem procjene njihove moguće primjene u suvremenoj fitoterapiji. Ja sam do sada objavio 117 znanstvenih radova, od kojih je 75 objavljeno u časopisima zastupljenima u bazi Web of Science, a sa isto toliko priopćenja, znači 117, sudjelovao sam na brojnim međunarodnim i domaćim znanstvenim skupovima. Od znanstvene suradnje posebno bih istaknuo suradnju sa Sveučilištem u Gracu. Ta je suradnja omogućila inozemne boravke mojih suradnika i mene na Sveučilištu u Gracu i 17 zajedničkih znanstvenih radova.
Bio sam voditelj i suradnik na brojnim znanstveno-istraživačkim projektima, a trenutačno sam član istraživačkog projekta Food Forensics, koji se odvija u suradnji s industrijom, a financiran je od Europske komisije. Taj početak seže od prije 30 godina, kada sam krenuo sa otvaranjem novog područja, pionirskog, vezano za forenzičnu stomatologiju, za dentalne identifikacije na žrtvama Domovinskog rata, koje su se provodile jedno 20 godina. Paralelno sa tim praktičnim dijelom razvijao sam područje objavljujući udžbenike, objavljujući članke, stvarajući nove metode za određivanje dentalne dobi i mogućnosti implementacije u dentalnu identifikaciju. I cijelo to područje je zapravo zaokruženo otvaranjem katedre za forenzičnu stomatologiju. Prvo je takvo i na Sveučilištu u Zagrebu, ali i na sveučilištima u cijeloj regiji u kojoj živimo. Sveučilište u Zagrebu za 2022. godinu, osim profesoru doktoru Brkiću i profesoru doktoru Malešu, nagradu je dodijelilo i profesoru doktoru Marijanu Klarici i profesorici doktorici Mirjani Kujundžić-Tiljak s Medicinskog fakulteta. Portal Univerzitas Sveučilišta u Zagrebu na dnevnoj bazi prati uspjehe naših studenata, znanstvenika, fakulteta i akademija te svih hrvatskih sveučilišta. Informativno-znanstveni Univerzitas portal Sveučilišta u Zagrebu medijsko je središte i platforma za prezentaciju događanja, uspjeha i projekata svih članova akademske zajednice nastalih na Sveučilištu u Zagrebu i ostalim hrvatskim sveučilištima. Portal se naslanja na višegodišnju tradiciju izlaženja sveučilišnog mjesečnika Univerzitas, uz dinamičniju nadogradnju sadržaja i medijsku zastupljenost u digitalnom svijetu. Prenosimo sadržaj iz lista, ali i na dnevnoj bazi punimo ga, odnosno punim ga, budući da sve radim više manje sam, punim ga sa vijestima iz akademske zajednice, o uspjesi studenta, profesora, mobilnosti, natjecanja, projekti, suradnje, znači sve ono što je zanimljivo, ali na način da to bude zanimljivo i široj zajednici, ne samo profesorima i studentima, nego da bude, ne znam, zanimljivo i moje mami i moje susjedi. Univerzitas portal započeo je s radom prije 2 godine, i to na Dan Sveučilišta u Zagrebu 3. studenoga 2020. Kroz 2 godine svoga rada Univerzitas portal uspješno promiče i popularizira aktivnosti koje se provode na sastavnicama Sveučilišta u Zagrebu, a koje doprinose ukupnom društvenom i kulturnom razvoju društva. Neki nagrađeni studenti ne mogu se naći po naslovnicama novine, jer znamo da nas zanima Crna kronika i politički nekakav talog. Prema tome onda idemo na Univerzitas portalu predstaviti sve ono što je dobro, pametne mlade ljude, njihove profesore, njihove mentore, da bi se čulo što oni to rade, jer ta nekakva akademska zajednica, kad to spomeneš, to su nekakve ono, znači, kule babilonske, nekakvo tijelo koje niko ne zna, znaš, ono, s čim se bavi, što to radi, to ovako apstraktno zvuči, a onda Univerzitas portal otvara ta vrata akademske zajednice, pokaže da su to, evo, ovi pametni studenti, ovi njihovi vrijedni mentori, i oni zapravo tvore ono što Hrvatsku može učiniti boljim. A da glavni urednik Univerzitas portala Branko zaista uživa u predstavljanju zvijezda, dokaz je i njegova fotografska strast noćnih pejzaža, nastalih ispod zvijezda na znamenitim hrvatskim turističkim i povijesnim lokacijama, poput Plitvičkih jezera, izvora Cetine, Jasenovca, Rta Kamenjak, Motovuna ili pak Paškim poljima soli. Astrofotografija je nekakav iskušni ventil, zapravo terapija. Od uvijek sam volio zvijezde, gledati to zvijezdano nebo i onda s vremenom malo uči što to je gore. A sad kad sam počeo i fotografirati, onda skuži zapravo da se gore skrivaju čudesa u tom mraku, da nema nikakvih ono ružnih stvari. Ljudi se boje mraka nepotrebno, nego ono kad gledaš te zvijezde skužiš koliko zapravo malen, koliko si nebitan i koliko zapravo su te zvijezde ono prozor u prošlost. Izložba Brankovih pejzažnih astrofotografija Hrvatska pod zvijezdama, za koje je bilo potrebno probdjeti po cijele noći tijekom prošle godine, održana je u 4 grada. U Zagrebu, Splitu, Osijeku i Zadru. Strašno sam ponosan na te izložbe, zato jer sam ljudima konačno uspio predstaviti ono čim se bavim. Povratne informacije i ono hvalospjevi stižu sa svih strana. Ljudi zapravo ono, dođu pred fotografiju i onda ostanu bez teksta, i to je zapravo najbolji kompliment kad ne znaš što bi rekli. Fotografirajući zvijezde, one na nebu, a predstavljajući zvijezde, one iz akademske zajednice,
slobodno možemo reći kako je kolega Branko doista ostvario svoj cilj. Kad obilazim lokacije, snimam ih pod zvijezdama, znači ne na platnu, ali na fotografski papir, u svoj aparat bilježim te sjajne zvijezde na nebu. A Univerzitas Portal zapravo više manje to radi sa akademskom zajednicom, znači zvijezde te akademske zajednice, ti studenti koje sam spomenuo, ti profesori koji su samozatajni, rade u svojim labosima, na svojim projektima, a za njih se ne čuje, e to je nekako misija Univerzitas Portala, prepoznat da su oni zvijezde i predstaviti ih javnosti. Zahvaljujući evropskom projektu na Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, osnovan je Centar za translacijska istraživanja i inovacije u farmaciji. Na Farmaceutsko-biokemijskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu održana je završna konferencija projekta Jačanje znanstveno-istraživačkih i inovacijskih kapaciteta Farmaceutsko-biokemijskog fakulteta Farminova, koji ima za cilj modernizirati postojeću znanstveno-istraživačku infrastrukturu Farmaceutsko-biokemijskog fakulteta i to ulaganjem u nabavu sofisticirane opreme. Osim nabavljene moderne istraživačke infrastrukture, u okviru projekta provedena je i organizacijska reforma, izrađen je strateški plan suradnje s gospodarstvom, te je osnovan jedinstveni centar u ovom dijelu Europe, a to je Centar za translacijska istraživanja i inovacije u farmaciji. Projektom se opremaju laboratoriji najsuvremenijom znanstveno-istraživačkom opremom u nekoliko funkcionalnih cjelina, koje unutar Centra za translacijska istraživanja i inovacije u farmaciji obuhvaćaju čak 9 laboratorija. Ovim projektom osiguravamo provedbu znanstvenih istraživanja na najvišoj razini na našem fakultetu i također postavljamo uvjete za intenziviranje i jačanje suradnje s gospodarstvom. Uvođenjem ove opreme u nastavni proces također osigurat ćemo i stjecanje istraživačkih kompetencija studenata na najvišoj razini. Upravo ovom modernom istraživačkom infrastrukturom fakultet postavlja uvjete provedbi najboljih istraživanja. Međutim, ono što nedostaje, kako navodi dekanica, je mladi kadar na fakultetu. Mi imamo 63 zaposlenika u znanstveno-nastavnim zvanjima, ali imamo vrlo mali broj djelatnika u asistentskim i poslijedoktorantskim zvanjima. Fakultet je nedostatak tog mladog kadra pokušao nadoknaditi zaposlenjem većeg broja istraživača kroz znanstveno-istraživačke projekte. Nadamo se podršci sveučilišta i ministarstva u zapošljavanju mladog kadra, čime bi uistinu postali konkurentni i usporedni sa sveučilištima, evropskim i svjetskim sveučilištima. Ovim projektom postići će se transformacija u međunarodno konkurentnu znanstvenu instituciju koja stvara novu znanstvenu, edukativnu, društvenu i ekonomsku vrijednost, a korisno je za studente diplomskog i poslijediplomskih studija, poslijedoktorande, znanstveno-nastavno osoblje, gospodarske subjekte i ostale dionike, kojima će biti na raspolaganju jači kapaciteti za cjeloživotno učenje, istraživanje, razvoj i inovacije. Ovaj je projekt vrijedan 35 milijuna kuna i financiran je iz fondova Europske unije. Središte studentskog života i rada u Sveučilišnom gradu Varaždinu je Fakultet organizacije informatike Sveučilišta u Zagrebu, koji je nedavno obilježio 60 godina svoga postojanja i rada. Svečanom sjednicom u Varaždinskom je kazalištu obilježena 60. godišnjica postojanja i 48. godišnjica od osnivanja Fakulteta organizacije informatike. Te sada davne 1962. godine osnovana je Viša ekonomska škola koja je bila temelj za osnivanje današnjeg Fakulteta organizacije informatike. 1974. godina označava važnu prekretnicu, jer odlukom znanstveno-nastavnog vijeća škola prerasta u Fakultet organizacije informatike, a godinu dana poslije FOI postaje dijelom najvećeg i najstarijeg hrvatskog sveučilišta, Sveučilišta u Zagrebu. Danas na FOI-u studira 2600 studenata i 155 je zaposlenika. Prepoznati smo po visokoj zapošljivosti naših studenata i velikom interesu za naše studije. Ove akademske godine čak je 11 bilo prijava za jedno mjesto na našem stručnom informatičkom studiju. Prepoznati smo kao izuzetno i projektno aktivna institucija. Ponosimo se s čak 38 nacionalnih i međunarodnih projekata. Ukupni budžet tih projekata je čak 200 miliona eura.
eura. Naša internacionalizacija također pokazuje da smo uspjeli, da smo prepoznata međunarodna institucija, više od 30 Erasmus agreementa s partnerima u Europi, u svijetu, velika suradnja s Sjedinjenim Američkim Državama i naravno sa IT industrijom. Iako dislocirana sastavnica sveučilišta u Zagrebu, FOI pokazuje značajne rezultate i u međunarodnom pogledu kroz suradnju sa drugim sveučilištima, ali i u suradnji s gospodarstvom, a što rezultira i velikim interesom studenata koji upisuju fakultet. Oni naravno promišljaju i unaprijed kad gledamo njihovu strategiju da im nedostaje razvijeni kampus kako bi pružili i kvalitetnije naravno poduke i poučavanja svojim studentima u kvalitetnim uvjetima. Vjerujemo da ćemo u narednom razdoblju uspjeti u okviru strategije sveučilišta i strategije fakulteta. U povodu Dana FOI-a i njegove 60. obljetnice dodijeljene su i nagrade, priznanja i zahvalnice nastavnim i nenastavnim djelatnicima, studentima FOI-a, partnerima i prijateljima. Tako je nagradu za životno djelo primio profesor doktor znanosti Vjeran Strahonja. S obzirom da se radi o životnom dijelu, to je jedan dugi put s puno dionica, pa je onda tu bilo i puno ljudi koji su sa mnom surađivali, s kojima sam ja surađivao. Nagradu za izuzetan doprinos društvu primila je profesorica doktorica znanosti Violeta Vidaček-Hajnš. Za uspješnost znanstveniku na početku karijere, doktorica znanosti Ivana Dvorski-Lacković. A za posebna postignuća u znanstveno-istraživačkom radu, profesorica doktorica znanosti Blaženka Divjak. U sklopu proslave svoje 60. obljetnice najavljeno je otvorenje novih prostora FOI-a u novo obnovljenoj Vili Oršić gotovo u samom središtu grada. Tamo će se nalaziti predinkubacijski centar, nalazit će se work-based learning učionica, centar za usavršavanje i naš IoT lab. I to će biti veliki doprinos i funkcioniranju i razvoju FOI-a i u znanstveno-istraživačkom aspektu, ali isto tako i u nastavnom aspektu, po kojem smo također prepoznati jer primjenjujemo učenje temeljeno na radu i projektno učenje koji su postali sastavni dio našeg učenja i poučavanja i studijskih programa FOI-a. Nagrade su na svečanosti primili i najbolji studenti prema prosjeku ocjena te prema znanstvenim, stručnim i sportskim postignućima. Povelju Prijatelj FOI-a za promociju i suradnju s FOI-em ove godine dobila profesorica doktorica znanosti Lourdes Guardia Ortiz sa Otvorenog učilišta u Kataloniji. Poštovani gledatelji, u današnjoj emisiji razgovaramo s akademikom Željkom Reinerom. Akademiče, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. Hvala vam lijepo što ste me pozvali i lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Povod za današnji razgovor je zapravo da ste na listi najcitiranijih znanstvenika i to u cijeloj karijeri. I to već ne samo ovu godinu, već duže vremena. Kako je to moguće? Pa, točno je da je, naime, postoji jedna skupina znanstvenika sa sveučilišta Stanford u Sjedinjenim Američkim Državama koji već cijeli niz godina na temelju jednog dosta složenog modela koristeći negdje 6 standardiziranih indikatora znanstvenog doprinosa, dakle ne samo broja citata, nego i Hirschovog indeksa i tako dalje, cijeli niz drugih, svake godine navode 2% najutjecajnijih, kako oni to definiraju, svjetskih znanstvenika iz 22 znanstvena polja i 174 znanstvene grane između preko 200.000 znanstvenika u svijetu. I evo, meni je drago da sam već nekoliko godina na toj listi i među znanstvenicima iz Hrvatske i koji rade i žive, djeluju u Hrvatskoj, da sam na te dvije liste prvi. Naime, oni rade uvijek dvije liste. Jedna je lista za prošlu godinu, a jedna je lista za cijeloživotne utjecaje u znanosti. Mislim, pitao sam kako je moguće, niste samo znanstvenik. Dakle, vi ste i profesor na fakultetu, vi ste i kliničar. Osim toga, obavljali ste određene mnogo dužnosti, da sad malo čak kasnije ćemo možda to i nabrojiti. Kako to uspijevate? Mislim, kakav je onda vaš radni dan? Jer navodno imate preko 120.000 citata. Pa je, imam negdje po Google znalcu ili Google Scholaru preko 123.000 citata, ali na ovo vaše pitanje puno rada. Jednostavno, to je odgovor. Ja se od mladosti rado budim, pa onda nešto uhvatim i ujutro, kojih sat vremena ili dva za pisanje, onda
moj dan u pravilu teče tako zadnjih 12 godina, da onda odem u bolnicu, budem u bolnici prije podne. Dok sam bio na fakultetu, od 1.10. više nisam na fakultetu, ali sam i dalje u bolnici, onda sam naravno imao i predavanja ili i seminare za studente, koje sad više nemam. A je popodne, zadnjih, kao što sam rekao, 12-13 godina sam u Saboru, a za znanost ostaju, ako nemam drugih obveza, subota, nedjelja, noći su tu isto. Objavili ste preko 600 radova, 30 knjiga, ali obnašali ste i vrlo visoke dužnosti. Ali ne samo to, nego ste i član akademije. Bili ste i predsjednik Medicinske akademije, sad ste i član ste Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u razredu za medicinske znanosti. I dalje ste aktivni. Ne? I naravno i u politici ste vrlo, vrlo angažirani. Bili ste i ministar zdravlja, ako se ne varam. Je, u 90-ih sam bio ministar zdravstva, ali to je davno već prošlo vrijeme. Onda sam jedno nekakvih 10 godina bio izvan nacionalne politike. Onda sam se 2011. Eto, pozvali su me da pomognem, pa sam se vratio u nacionalnu politiku, ali cijelo to vrijeme, dakle, radim i znanstveno i radio sam nastavno, a radim i u svojoj struci u kliničkom bolničkom centru Rebro. Ali ugledni ste i na međunarodnoj sceni. Ako se ne varam, kako sam čuo da nakon 1.10. nećete biti kod nas, ali hoće vas angažirati nekom međunarodnom visokom učilištu ili sveučilištu. Pa dobro ste čuli, dakle, nažalost, evo, nakon 36 godina na mom matičnom fakultetu, medicinskom fakultetu, nije mi produžen radni odnos, ali pozvali su me sa nekoliko institucija, da tako kažem, sveučilišta, znanstvenih instituta u inozemstvu iz nekoliko zemalja da budem njihov profesor. Ja sam se, evo, odlučio za jedno od tih i mislim da ću tamo nastaviti biti profesor. Nažalost, ne u Hrvatskoj, nego u inozemstvu. Ali ostajete u kliničko-bolničkom centru Zagreb na Rebru? Da, apsolutno ostajem. Evo, i danas sam bio cijelo prijepodne, jučer, tako da, naravno, ostaću svoje pacijente i dalje. Kad objavljujete radove, naravno imate očito i onda svoj stručni i znanstveni tim. Sigurno ih objavljate u časopisima na vrlo visokoj razini, međunarodnim i svjetskim. I zato ste i dobili vjerojatno toliko citata, odnosno puno vas znanstvenika prati. Temelji svoj daljnji rad na vašim saznanjima. Pa naravno, čovjek kako, hajdemo reći, raste u tome, onda i radovi objavljuju sve boljim časopisima. Kad sam bio mlađi, naravno, objavljio sam u časopisima sa manjim čimbenikom odjeka. A eto, sad uglavnom objavljujem u časopisima koji imaju dosta veliki čimbenik odjeka. Zapravo, iskreno rečeno, i kad me pozovu neki sa manje od 5-6 čimbenika odjeka, nije mi interesantno više to, ali mi je interesantno ako iznad 10, 15, 20, onda naravno ću vrlo rado tamo objaviti. Naravno, prolazeći vrlo rigorozne uvijek recenzije i tekako i u tim najboljim časopisima i najboljim stručnjacima u svijetu i znanstvenicima s kojima mnogima surađujem, se recenzenti imaju primjedbe, pa se vrati članak, pa onda se doradi članak, pa se opet pošalje i to poboljša članak na kraju objektivno. Osim što ste član naše Akademije znanosti i umjetnosti, počasni ste član i, čini mi se, Akademije u BiH. Je, evo, to mi je isto bilo drago kad su me pozvali da budem počasni član Medicinske akademije Bosne i Hercegovine, jer sam, eto, surađivao i sa nekim kolegama iz Bosne i Hercegovine, iz Sarajeva, Tuzle i tako dalje, ali
Uistinu zapravo jako puno surađujem sa raznim grupama iz dosta različitih zemalja. U mojoj struci, dakle biomedicini, pa i u mnogim drugim strukama iz STEM područja, na kraju vi ste iz tog područja, znate i sami da je više nema onoga da čovjek sam radi nekakve znanstvene radove i dolazi do nekih otkrića kao što je to bilo prije, ne znam, 50 ili 100 godina i ranije u povijesti, nego je to uvijek timski rad. To je s jedne strane timski rad sa svojim suradnicima, najbližim suradnicima, a s druge strane su to obično skupine stručnjaka iz čak više različitih zemalja i onda naravno objedinimo rezultate i objavimo ih zajedno. No, možemo onda reći da bi recimo da ste vi jedan odličan primjer za naše mlađe znanstvenike i nastavnike koji ulazite u karijeru da postignu ono što ste vi u svojoj karijeri postigli. Ali evo, niste na kraju, nego krećete i dalje. Akademiče Reiner, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Gledajte nas i sljedeći puta, a do tada srdačan pozdrav.